Danas je nad cijelim hrvatskim narodom i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini primijenjena jedna zločinačka metoda koja se zove promjenjiva slika čovjeka ili dalekosežno prožimanje. To stručan naziv. Dakle, nama su medijskim ratom i tom agresijom uspjeli promijeniti čip. General Lukić je govorio o tome, svi posvađani, odjeli, niko nikome ne vjeruje. To je to. Odmakli se. Mi ne želimo slaviti ili ponašati se pobjedički. To je ta promjenjiva slika čovjeka. A posljedica te promjenjive slike čovjeka, mi su danas živimo dvije suprotstavljene Hrvatske. A te dvije suprotstavljene Hrvatske su ovdje. Prva, izraelsko-većinska Hrvatska, nacionalna domovinsko-braniteljska, vjernička, ali ona je obespravljena i užutna. I druga Hrvatska, manjinska, koja je bučna, nametljiva, isključiva, tvore Jugoslaveniju ili naši militanti, rebelisti i bezbožnici. I danas problem Hrvatske, a tim i celokupnog naroda i u naroda Bosne i Hercegovine Hrvata, nije u Srbima. Mi smo Srbe pobjedili, to znaju idućih 500 godina će to znati. Naš je problem ovaj. Današnji temeljni problem Hrvatske su Jugoslaveni i Jugoslovenci. Današnji njeni problem nisu Srbi. Danas je nam problem Jugoslavije Josipović. Danas je nama problem Jugoslavenka Pusićka. Danas je nama problem Milanović. Danas je problem cijela njegova vlada koja je jugoslavenska i junaška. To je naš problem. A ne Srbi. Ne bi Srbi tražili, jer Srbi u konačnici ne traže ni ćirilicu u Vukovaru, nego je tražao i u Zagrebu. Nositelji unutarnje agresije. 5 je ciljeva kako slomiti Hrvatsku. Prvi je domovinski rat proglasiti dvojbeni. I unatoč oslobađajućoj presudi hrvatskim generalima 16. studenoga, oni nastavljaju svoju istu priču. Ali ne nastavljaju više Srbi nego aktualna vlast. Relativiziranje geostrateškog prostora na kojem obitavaju Hrvati, kako bi nam se odjelo more, pitka voda, šume, plodna zemlja, to su te strateške investicije. Postojanje talijanske petita i slovenskih ucijeva. To neće nastaviti. Operacionalizacija projekta država u državi, vidjeli ste. Svi su ove dobrano odmakli cilje. Ovaj 5. nisu. Učiniti da katolička crkva u Hrvata ne bude crkva tog naroda. I zato su sustavni napadi na katoličku crkvu. Oni neće prestati. Naprotiv, oni će se i pojačati. Ali udaraju nešto što ne mogu. Ipak je ona naša cijena. A ipak, mi vama, ovdje nama ovdje, a si iz Dalmatinske Zagore, znamo što je čvrsta sjena, što je kamen. Kamen taj drži nas Hrvata. Vi ste Hercegovini, ne podilazi ovome i malo, nemojte tako gledati, ja govorim kao strategiju. Vi ste sol ovog naroda. Ali niste ni vi to svjesni. Vrlo često to odete u zakonu. To je najodabrani narod. Pa vam svako malo treba i malo nam treba postati nekog proroka. Nositelju negesije da se dogodila inverzija vrednota. Cilj je razoriti duh i tek čovjeka i naroda. Zato je ovo kolo koje smo ovdje gledali. Dok se bude bilo kola i pivala ganga, bit će i Hrvata. Ima je cilj kolektivnu krivnju ostaviti naraštajima, onima mladima u nasljeđe. To ima cilj. O nekakvom endejskom nacionalizmu, o nekakvim genetskim zločincima. Inverzija tih vrednota koji hoće stvoriti što više samoljubivaca. Pa pogledajte sada u ovih 13 godina, a samoljubivac je evo definicija tog čovjeka. Čovjek sam sebi dovoljan, sam sebi božanstvo, za njega nema granica, gura se i prodaje svakome da bi naplatio svoju poslušnost. Pa koliko da ih ne braje u hrvatskoj politici ove stranke se dogodilo. A i ono što se zvala Tuđmanova stranka. Druga karakter koji su oni stvorili, karakter goniča. Pa evo što je taj čovjek. To je čovjek bez programa, koji iznemiruje, uzruja, omalovažava, otkazuje, prokazuje, optužuje. Ne vjeruje u ništa, pa i ono što sam govori.
Koliko ih ima takvih u hrvatskoj politici? Koliko ih takvih ima? Evo, sam ćete ih nabrojiti u 3 sekunde, bar 10. Nositelji unutarnje agresije i znakovi. Nepostojanje jasno definiranih nacionalnih interesa i prioriteta. To je znak agresije. Ako to nemate, to je agresija. Ne znate kuda ćete ići. Nadalje. Prevladava korumpiranost, a na financijskom području litvarenje bada. Ne treba ni to objašnjavati. Postojanje umreženosti svih oblika, medija, nevladnih udruga, kulturnih institucija, pa čak i zakonodavne izvršne vlasti. Sve su oni uspjeli doticati Jugoslavene, orjunaše i tako dalje. Uništavanje simbola od 2000, od kara domovine, zida boli, distribucije tajnih dokumenata, promjena državnih blagdana. Pogrešno prikazivanje stvarnosti, o to ne treba ni govoriti. Predimenzioniranje zločina. I svi su lupeži. Dakle, u Hrvatskoj više nema nijednog poštenog čovjeka. A sad to nije agresija. Ali evo vam sada, po istom principu, 9 zadaća kako to riješiti. Ali prije toga, još malo o nositeljima agresije. Nova pravednost, to je upucao Josipović. A evo te njegove nove pravednosti, što je to. Dakle, ta njegova pravednost je uznak od kolektivnih ljudskih prava, a kad toga nema, nema ni nacionalne solidarnosti. U nas Hrvata to znači da je suspendirani po tom Josipovićovom novom pravednosti svaka nacionalna solidarnost između iseljene i domovinske Hrvatske s Hrvatima u Bosni i Hercegovini, s prognanicima, izbjeglicama i žrtvama agresije. To je ta njegova nova pravednost. Nametanje manjinskih prava koji su iznad prava većine. Ja od ovih ne želim čak ni spomenuti. Ne želim uopće to. Znate ono što mislim. Znakovi agresije, kolonizacija povijesti. Nije kolonija samo ono što su bile u 17. 18. 19. stoljeću. Danas se to ne radi. Danas se radi i postanete kolonijalni narod ako vam koloniziraju povijest. I sad to su svi u zabludi, naglašavam. Oni koji tvrde da trebamo zaboraviti prošlost. Naprotiv, mi Hrvati, ako iko treba evropski narod da biti ponosan na svoju prošlost, to smo mi Hrvati. Izvlašćivanje i odlučivanje zemljopisnog položaja. Dakle, mi ne smijemo reći da pripadamo mediteransko, sredozemno i srednjoevropsko zemlji, dakle mi u Europi, nego nam mora svrstavati u pojam zapadnog Balkana, jugosfere, zemalja regije, ne znam čega i ostalo. To je kolonizacija povijesti. Mi polazimo kolonizirani narod ako pristanemo na to. I mobilizacija nacionalnih stranaka. Kad su sve nacionalne stranke u Hrvatskom umitljene u dijelu. Jesu. Sve. To je dio te strategije. I konačno proglasiti cijelo društvo da je korumpirano. Dakle, Hrvatska cijela korumpirana. E sada, evo tih zadaća, a vi ih odbacite ili prihvatite. Oduprijeti se obmani da prošlost i budućnost nisu bitne. Iduće zadaće. Izlaz tražiti u duhovnoj pričuvi u mudrosti naroda. Nema mudrih političara. Samo narod je mudar. Pogledajte narod koji u ovim povijesnim okolnostima ostao je gotovo 2000 godina. A što treba negdje drugdje tražiti osim toga? Nadalje, ne dozvoliti da naša baština i naša tradicija poput dragocjene hrane propada van ispred vrata. Jasno govoriti, pozitivno misliti, debatirati, progovarati, obraniti se od smicalica. Danas su samo smicalice, toga treba biti vješti. Treba se pripremiti za to. Imperativ je za sve nas da je Hrvatska sama po sebi vrijednost i vrednota najviše kategorije. To je bitno. Nadalje, odbaciti obmanu u trećem putu kao putu spasenja.
Pa na Rude treći put. Pa ne znam, nacionalni forum, ali nema onoga hrvatskoga. Pa neki 5. put, 10. put, ovaj. Nema ni 5. ni 10. ni 3. Postoji samo jedan jedini put. U vjerovanju se zna. Ja sam istina, put i život. Ivanovo evanđelje. A za nas Hrvate samo jedan put. Put nacionalnih interesa, da postoji jedan drugi. Sve su drugo stranputice koji se razpodali ovdje. Odnosno, taj jedini put nacionalnih interesa, ako baš hoćemo, jasno i glasno moram progovoriti, to je Tuđmanov. Donijeti zakon o nevladinim udrugama da ne mogu i ne smiju biti financirani iz inozemstva po uzoru na druge države. Ništa ne tražimo više nego što ima bilo koja evropska država, Amerika, Norveška, Francuska, bilo. Pa bi ovo sve što i napadaju, jer oni su instrumenti te koji nose preko njih operatori krize, odnosno jedne od provoditelja unutarnje agresije. Nadalje, obilježiti sva neobilježena mjesta iz Domovinskog rata i sve operacije iz Domovinskog rata slaviti na najvišoj državnoj razini. Pa vidite, samo su 2 operacije na državnoj razini, a i sami znate kako i to slave. To je bljesak i oluja. Mi moramo sve operacije, i ove koje su ovdje bile, i moramo jasno i glasno reći, ja sam to i u Sarajevu govorio, Hrvati su 4 puta obranili i spasili Bosnu i Hercegovinu. 4 puta. Nikakvi oni nisu objeseni. Državni Dragan da vrati dostojanstvo, poglavito danu državnosti.